Dragi gledatelji i gledateljice i dragi moji kolege tamo u studiju i režiji, dobro vam jutro. Evo mi se nalazimo ovdje u našem šibenskom Đardinu i govorit ćemo o politici, jer je politika umjetnost mogućeg. S nama je danas šibensko-kninski, ja bih rekla vijećnik SDP-a, gospodin Ivan Bašić. Ivane, dobro jutro i dobro mi došao. Dobro jutro vama i dobro jutro svim gledateljima Dijadora TV. Evo koliko vidimo, danas je malo i zahladilo ovdje u Šibeniku. Kako se jutros osjećate? Dobro, neka malo hladnoće. Ljeta su postala malo preduga, pa onda već lagano svi. Mi smo poznati ovdje po kukanju kad će više ove sparine prestat, pa evo malo sad, nek se ljudi opuste, jel? Slažem se u potpunosti. No, osvrnimo se mi naravno na politiku. Kažite mi, na koji način zapravo SDP želi da se oplemeni na neki način demografija? Pa evo, ako smo pratili prošle izbore, a nadam se da smo svi pratili, dakle mi smo imali jednu od po nama najboljih demografskih mjera u našem programu, dakle to su besplatni vrtići. Ako se sjećate i lokalnih izbora, moj kolega Tonči Restović na gradskoj razini predlagao je u svom programu također da grad Šibenik krene sa besplatnim vrtićima, a to je eto toliko dobra ideja, pa su to i na nacionalnoj razini prepoznali. Jedna od demografskih mjera u našem programu bila je baš ta o besplatnim vrtićima, što smatramo početnom točkom. To su najosjetljivije skupine i tu odlasi vjerojatno i roditeljima, budući da sam sam izašao iz, evo, upravo iz vrtičkih obaveza, odlazi poprilična količina novaca, tako da bi država preuzela na sebe potpuno, znači, predškolsko obrazovanje. I to je samo jedan od nizu stvari na nacionalnoj razini koje smo pustili. Neke od demografskih. Demografiju ne možemo svesti na samo jednu stvar, znači ona je utkana u bilo kojem dijelu političkog programa, znači od stanovanja, od same prometne povezanosti. Mi uvijek govorimo, na primjer, evo, na županijskoj razini, mi uvijek govorimo da je jedna od najboljih demografskih mjera za mlade obitelji bi možda bila to povezivanje Knina i Šibenika sa brzom cestom, jer smatramo da i gospodarski i demografski se taj prostor sjevera naše županije, to je zaleđa, može razvijati samo ako je brzo i kvalitetno povezan sa samim centrom Šibenika, jer znamo da je više od pola županije u samom Šibeniku. Kvalitetno stanovanje, s njim smo izašli plan za stan, smo imali i... Kako nekako smanjiti cijene kvadrature stana? Tako da ona bude ipak prihvatljiva za naše građane grada Šibenika, ne samo grada Šibenika, nego i naše Šibensko-kninske županije. Mislim da, to smo već govorili, smo o toj nekretninskom balonu koji je puka zadnjih nekoliko godina, jer se prije doslovno 5 godina stanovi se kupovali po 1000 eura, sad su već na 3. Mislim da smanjenje cijene kvadrata neće biti moguće, to jednostavno došlo je do svoje razine. I mislim da je stalo sada, nema nekog ekstremnog rasta, osim ako se ne pričamo o ekstra luksuznim stanovima, ali mislim da će samo povećanjem plaća, znači povećanjem kvalitete života, će nam stanovi biti trenutno priuštiviji i naravno sa potporom države kroz raznorazne pomoći kao poticane stanogradnje i slično. Ali mislim da imamo nekakvi plan o jeftinom iznajmljivanju stanova koji su višak, o tome se isto sada priča, ali cijene kvadrate kao takve mislim da nema šanse da će ići unatrag, jer ništa nije išlo unatrag, tako neće ni cijena stana. Dobro, Ivane, ono što je meni jako važno je zapravo i ta županijska skupština. Kad je ona bila i o čemu se raspravljala? Županijska skupština zadnja bila je u početkom 8. mjeseca, usred ljeta smo imali jednu skupštinu, radilo se o rebalansu proračuna. Ono što nas konstantno kroz županijsku skupštinu zanima, to uvijek ponavljamo te iste stvari, evo sad smo spomenuli brzu cestu Drniš-Knin, za koju mi je žao da nije pokrenuta već tijekom mandata ove županijske vlasti. A ono što nas zanima, mi smo na toj skupštini pitali koje je stanje sa zaštitom Zmajevog oka, to nam je bila jedna od prvih točaka koji smo pustili preko županijske skupštine. Dobili smo odluku da se Zmajevo oko zaštiti, da se stavi kao nekako prirodno područje, ali iz odgovora županijske administracije izgleda da nije čak ni problem u nama, nego da je zastalo na ministarstvu u kojem, kako oni kažu, nema dovoljno ljudi da kvalitetno obradi sve te
sve te poslove. Naprimjer, tu istu takvu jednu, isto takav jedan problem imamo za, sa sanacijom zagađenih laguna oko Knina, gdje je laborat napravljen, a još uvijek čekamo ministarstvo da se očituje na taj laborat. Ivane, moramo znati mi kao naravno gledatelji i novinari o tome zapravo da se unutar stranački izbori održavaju ovu subotu. Što očekujete ovdje vi u Šibenskom kninskom SDP-u? Očekujemo novog predsjednika, tako šalim se malo. Evo, moram priznat, malo smo krenuli tome pričati prije što smo počeli sa ovim intervjuom ili javljanjem. Drago mi je što se naši unutarstranački izbori održavaju u nekom mirnom okružju, znači nemamo nekakvih velikih trzavica, imamo 5 kandidata za predsjednika stranke i ako se ne izaberu ovu subotu, onda će se izabrati u drugom krugu ovaj novi predsjednik. Znači biraju se sva tijela, predsjednik, predsjedništvo i glavni odbor. Svih 5 kandidata je naravno poznato nama u stranci, vrlo kvalitetni kandidati i ono što... Hoćete li ipak nekome od kandidata dati javnu potporu? Pa ne bih sad javno, ja imam svog favorita, ljudi unutar stranke i znaju koji je moj favorit, to apsolutno nema potrebe sad da to širim na neku širu priču. Nas ima sasvim dovoljno da se međusobno možemo vrlo, vrlo jasno elaborirati naše stavove između sebe. Ja kažem, jedino što mi je izuzetno drago i bitno što, kažem, ti izbori prolaze vrlo, vrlo, vrlo korektno ovaj put. Nemamo onih nekakvih velikih trzavica kao što se to znalo predešavati prije. Da, ono što je isto tako jako važno za Šibensko-kninski SDP, ali isto tako i za sve stranke, to su ovi naši lokalni izbori. Ima li SDP već kandidata za župana, naravno, i za gradonačelnika grada Šibenika? Dobro, kad imamo organizaciju, sigurno da imamo i kandidata. Sada trenutno krećemo sa, evo, nakon što završimo ove lokalne izbore, čekaju nas izbori za predsjednika Republike. Iza toga ćemo krenuti aktivnije i konkretnije raditi. Ne mogu izlaziti, mislim, nema nikakvih konkretnih odluka, niti smo napravili nekakav plan kako će koji će biti kandidati, kako će ti lokalni izbori izgledati za nepunih koliko 7-8 mjeseci, ali već imamo nekakve obrise. Mi moramo krenuti prvo u pregovore sa nama srodnim strankama, moramo vidjeti kako svi ostali stoje na ovome političkom polu koji je blizak nama i onda možemo na račun toga kreirati nekakve planove. Mi kao, ajmo reći, uvijek najveća oporbena stranka, uvijek imamo kandidata za župana, to uopće nije upitno. Mi njega možemo kandidirati, ali kažem, mi smo otvoreni za sve ostale opcije koje mogu pridonijeti boljem rezultatu. Ja? Znači, uglavnom, hoću reći, najbitnije je da krenemo sad razgovarati, pa ćemo onda nešto smisliti. Ja? Dobro, Ivane, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama i još jednom pozdravljam sve gledatelje Dijadora TV. A ja se naravno okrećem prema kameri i želim pozdraviti opet naravno svoje kolege i naše drage gledatelje, ali ja se moram sada vratiti natrag u studio.